Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Za vas smo i ovog tjedna pripremili niz zdravstvenih tema i priča. Dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Ostanite s nama i u ovoj tjednoj emisiji pogledajte. Život ljudi s Down sindromom. Posljedice potresa na zdravstvenim objektima Sisačko-moslavačke županije. Započela kampanja naziva Ne odustajem. Započela je kampanja o metastatskom raku dojke pod nazivom Ne odustajem. Tim je povodom održana konferencija i online panel na kojem su sudjelovali vodeći stručnjaci iz područja internističke onkologije, predstavnici udruga i pacijentice. Kampanja Ne odustajem pokrenuta je s ciljem osnaživanja žena s metastatskim rakom dojke. U suradnji s udrugama Nismo same, Onkopud, Sve za nju i Europa Dona. Inicijativa okuplja pacijente, njihove obitelji i prijatelje, udruge pacijenata, stručna društva, onkologe i javnost, općenito kako bi se onima kojima je to najpotrebnije pružila potrebna edukacija i podrška. Kampanja Ne odustajem pokrenuta je s ciljem osnaživanja žena s metastatskim rakom dojke. Nažalost, kao i u čitavom svijetu, u Hrvatskoj iz godine u godinu raste broj žena oboljelih od raka dojke. Mogu oboljeti i muškarci, ali oni su jedan manji postotak. A 70% žena koje obole od raka dojke imaju hormonski ovisan HER2 negativan potip raka dojke. Tako sam oblik raka imala i ja. Od toga 30% žena, nažalost, rak im se otkrije kada je već u metastatskoj fazi bolesti. Cilj kampanje je educirati i informirati pacijentice o njihovom tipu karcinoma i o terapijskim opcijama koje im stoje na raspolaganju, te ih ohrabriti da razgovaraju sa svojim liječnicima o izboru terapije. Žene s metastatskim rakom dojke u suvremene metode liječenja mogu imati kvalitetan život. Mi smo dobili čitav niz povratnih reakcija. Evo, žene su se zahvaljivale, te informacije jako puno znači. Znači, važno je da dobijete kvalitetnu informaciju. Jer vi kad dođete kod liječnika i kad vam liječnik kaže da imate rak, pogotovo kad imate metastatski rak, vi ste oduzeti. Vi naprosto i ne znate što pitati, vi ne znate, vi i ne čujete kad pitate što vam liječnik govori, tako da mislim da je jako važno ljude kvalitetno informirati i dati im nadu. To nije neka nada koja je bez temelja, to je vrlo utemeljena nada, jer evo, zahvaljujući modernoj medicini, metastatski rak dojke danas polako postaje kronična bolest. Ova kampanja uvelike će pomoći pacijenticama koje se bore s metastatskim rakom dojke, a koliko njih zapravo boluje od te zloćudne bolesti. Ovih dana govorimo o brojkama u Hrvatskoj. Nažalost, u Hrvatskoj smo godišnje blizu 3000 oboljelih od raka dojke, dakle ukupno. Od tog broja veći je, srećom, broj oboljelih u ranom stadiju bolesti, dakle s ranim rakom dojke, što je izlječiva bolest. Međutim, oko 1/3 oboljelih je, a govorimo poglavito o ženama naravno, 1/3 oboljelih je u metastatskom stadiju bolesti, dakle imaju proširenu bolest. Kad govorimo o proširenoj bolesti, ne možemo govoriti o potpunom izlječenju bolesti. Međutim, ono što je važno i što napominjemo, što je glavno, da se ta bolest može liječiti i može se danas kvalitetno liječiti. Kao i kod niza bolesti, tako i kod raka dojke, najvažnija je prevencija, koja je, kada se priča o raku dojke, najčešće usmjerena na rano otkrivanje. Često su kampanje usmjerene baš na to rano otkrivanje, ali ova je iznjedrila nešto specifičnije. Tim više je ova kampanja vrlo vrijedna jer usmjerava pažnju i na žene s metastatskim rakom dojke i ističe da iza njih postoji i nada i dobar tretman, jedan dobar partnerski odnos onkologa i žena oboljelih od raka dojke, koji onda može rezultirati stvarno jednim lijepim i kvalitetnim životom za naše žene. I to je razlog zašto smo mi kao onkolozi, kao stručna zajednica, svesrdno podržali ovu akciju. Kako zapravo žena može prepoznati da ima rak dojke? Rak dojke bi trebalo i bilo bi idealno kada bi se svaki rak dojke dijagnosticirao na preventivnom pregledu. Dakle, na vrijeme u sklopu
nacionalnog programa koji u Hrvatskoj djeluje. Međutim, mimo takvog načina dijagnosticiranja raka dojke, dio žena, nažalost, i same napipaju promjenu u dojci i to je možda najčešći način mimo preventivnog pregleda. U trenutku kad se to dogodi, bilo bi važno i da svi razumiju da u tom trenutku ženu treba uputiti na dalju obradu. Iako teško, uz terapije može se živjeti dugo i sretno i s metastatskim rakom dojke. No najvažnije je poslušati savjete stručnjaka i na vrijeme se liječiti. Uz sve to ne izgubiti vedar duh i volju i želju za izlječenjem. Udruga za sindrom Down Zagreb već godinama pruža podršku roditeljima djece s Down sindromom. Udruga provodi niz aktivnosti kako bi roditeljima, djeci pa i samim članovima olakšala život. Ove godine osobe s Down sindromom zbog cjelokupne situacije, zbog koronavirusa, svoj dan obilježit će na malo drugačiji način. Sindrom Down je genetski poremećaj koji je uzrokovan prisustvom jednog kromosoma viška. Nastaje u trenutku začeća. Udruga za sindrom Down Zagreb brine se baš za njih, za osobe s Down sindromom i njihovih obitelji. Udruga postoji preko 20 godina, imamo preko 270 članova, toga što aktivnih, što neaktivnih. Pa udruga s obzirom na sve ovu epidemiološku situaciju malo skromnije radi. Znači imamo individualne terapije naših terapeutica, radne terapeutice, logopedice, rehabilitatice koje rade s malom djecom od 3 mjeseca do neke 12. godine. I imamo radionicu poludnevnog boravka koja se odvija svaki dan tu evo u ovom prostoru, kao što vidite, u isto nešto smanjenom obliku. Neki dolaze povremeno, ne znam, 2-3 puta tjedna, neki su svaki dan ovdje. Tako evo, dolaze, rade, do 2 sata su tu, odlaze dan. Udruga provodi ranu intervenciju tek rođene djece putem senzomotornih vježbi. Vrtićka i predškolska dob obuhvaćena je individualnim defektološkim i logopedskim tretmanom. Školarci imaju poseban program individualno edukacijsko-rehabilitacijski i logopedski tretman koji je individualiziran i prilagođen svakome djetetu. U sklopu udruge ima i radionice za velike, svakodnevna je i klasificira se kao poludnevni boravak. A sad trenutno evo, dolazi nam svjetski dan sindroma Down i za to se nešto pripremaju i uskoro je Uskrs, tako da rade, evo što vidite, uskršna jaja ovdje, proljeće dolazi, 21.3. i također i svjetski dan šuma, oni su nam veliki prijatelji, tako da evo, napravili su ovo prekrasno drvo tu, pa tako, šetaju po prirodi na Jarunu tu. Svake se godine na prvi dan proljeća 21. ožujka obilježava svjetski dan osoba s Down sindromom. Ove godine će se obilježiti zbog situacije s koronavirusom nešto skromnije. Skromno. Prošle godine ga nikako nismo obilježili osim šarenim čarapama na našim medijskim prostorima, na Facebooku i to. A ove godine evo imat ćemo za naše članove na Velesama u velikom zabavnom parku Amazinga druže jedno veliko, oni će nas počastiti, znači em igraonicama svim, em ručkom, tako da ćemo se napokon nekako vidjeti u tom velikom prostoru i zabaviti. Međutim, specijalno ništa vani zbog svega toga, ali planiramo negdje, ja se nadam, u 4. ili 5. mjesecu jednu veliku izložbu fotografija gospodina Roberta Gojevića koji je to radio u galeriji Krančar, tako da bit ćete pozvani da vidite, da posjetite. Također svi će moći doći i pogledati izložbu. Down sindrom u sebe veže to da djeca otežano govore, teže uče pisati i motorika im je usporenija. Često se uz Down sindrom veže pitanje kako njihov mozak radi i na kojoj razini on funkcionira, što zapravo oni misle i razmišljaju. Roditelji se često teško nose s činjenicom da je njihovo dijete Down, no svako dijete je posebno na svoj način i treba podršku i potporu svojih roditelja i okoline. Njima je potrebno više vremena za učenje, inače banalnih stvari poput hodanja i pričanja, no ključ je u radu s takvom djecom. Ono što naše 3 terapeutice pokrive oko 100 djece u terapiji, znači to su mala djeca od 3-4 mjeseca starosti do 12. godine. Nemamo radionice art terapije, znači glazbene, sportske, jer kažem to se ne smije još održavati, ali ta djeca veća dolaze inače u takve radionice. Za sada se neke stvari još isto tako online odvijaju, radimo online edukacije, evo sad isto za svjetski dan radimo edukaciju baš danas za studente zdravstvenog fakulteta.
Tako da evo njima malo približimo to, taj rad sa našom djecom, edukacije roditelja, kažem isto radimo, ali zbog cijele situacije ne možemo ništa drugo. Djeca s Down sindromom pohađaju i osnovne i srednje škole, što je velik napredak za njih. Sve više njih se i zapošljava, no još uvijek nedovoljno. Često osobe s Down sindromom mogu pasti u depresiju, brže od nas ostalih, pa je potrebno uključiti ih u aktivnosti kako bi se i oni mogli izražavati, jer iako posebnijeg izgleda, i oni su samo ljudi. Njihovi osmjesi i maleni koraci, koji su za njih i njihove roditelje zapravo veliki, mame osmjeh na lice svima nama, jer nam i oni sami mogu biti primjer i motivacija kako se sve može uz trud i rad. Brzo dolaze i do srca svih ostalih ljudi. Do srca je jako lako doći. Kad vam se jedan put povuku pod kožu, to je to. Ljubav za sva vremena. A osim tog gena, više svaki je individualan za sebe. Znači pristup radu je individualan, znači po njihovim mogućnostima. Koliko ko može, tako se pristupa. Evo gospođa Jasmina sad radi sa Tinom tu, koliko ona može. Leon je pisao, Ante pomaže svom prijatelju Hrvoju tu za veliko jaje što bojaju. Tako da, evo, kao što vidite tu, sa svakim se pojedinačno radi i prilagođavamo se. Jer oni su sretni kada su uključeni u društvo i to znaju pokazati. Udruga im daje i prostor i vrijeme da izraze svoje misli i osjećaje i kreativnost. I volim biti tu i idemo vani, pa bilo di, di idemo, meni super i slušamo pjesme, uživamo, idemo, radimo svašta. Šta najviše voliš raditi? Evo, jaje trebamo bojati, radimo svašta za okris. Jaje bojamo svašta i volim malo feštati tako. Kako je tebi inače tu? Je, lijepo je to. Ja sam bajno, uvijek je veselo tu. Kad je veselo, kad nije. Kad je tužno, kad je veselo i tako. Volim svirati gitaru, imam svoje prijatelje, puno prijatelja imam. Imam tatu koji je jako ponosan od sina i to je meni jako bitno. Rad s osobama s Down sindromom nije uvijek lak, no ako voliš ono što radiš, ništa u životu ne može biti teško. Od prvoga dana kada sam ih upoznala, ja sam ovdje ostala godinu dana volontirati bez ikakvih problema. Sada kažem, radim na javnim radovima, kad dođem doma ja sam sretna, ja sam ispunjena i razmišljam šta ćemo sutra raditi jer... A mi svašta radimo. Hvala se, super. Znači, jednim drugima pomažemo. Osobe s Down sindromom pravi su pokazatelji kako kromosom viška ne čini veliku razliku, osim što iziskuje jedno iz osoba, a to je da takve ljude jednostavno ne možeš ne voljeti. Nakon Siska i Banovine masovnije cijepljenje građana protiv COVID-19 organizirano je i u moslovačkom dijelu Sisačko-moslavačke županije. U organizaciji Kutinskog doma zdravlja masovnije cijepljenje građana Kutine tako je održano u sportskom centru Kutina, a u Popovači u Domu kulture. Timovima koji su provodili cijepljenje na raspolaganju je za tu masovniju akciju bilo oko 1200 doza cijepiva, što Pfizerovog, što AstraZenekinog. Cijepljenje protiv COVID-19 ovog je tjedna nastavljeno i na području Sisačko-moslavačke županije, no po prvi put u njenom moslavačkom dijelu cijepljenje je provedeno izvan ordinacija liječnika obiteljske medicine, budući je organizirano masovno cijepljenje građana koje je provodilo nekoliko timova sve u organizaciji Doma zdravlja Kutina. Ovo sada danas što radimo je u stvari najprije docijepljivanje drugom dozom Pfizera, onih koji su cijepljeni 22. veljače, a dalje onda cijepimo sa prvom dozom ponovo sa Pfizerom 24 doze po svakom timu i još imamo 30 doza AstraZeneca isto za prvo cijepljenje. Ovo je jako velika organizacija i ovdje će biti 800 naših sugrađana. Recimo kako su prije ove masovne akcije u Kutini građani tog grada tijekom veljače cijepljeni u ordinacijama svojih liječnika. Tada smo dobili po svakom timu obiteljske medicine 20 doza AstraZeneca, 10 doza Moderne i 12 doza Pfizera. Tom prilikom je pocijepljeno nekih 500 naših sugrađana. Između toga smo još 3. ožujka imali cijepljenje 20 doza Moderne po svakom timu. I još na to imamo cijepljenje koje obavlja Zavod za javno zdravstvo. U svim tim akcijama tako je procijepljeno preko 2000 Kutinčana. Ne treba zaboraviti da je dio građana Kutine svoje doze cijepiva primilo na potresom pogođenom području kada su pomagali u raščišćavanju ruševina.
Što se tiče prvog masovnijeg cijepljenja u Kutini, na njemu se moglo primiti AstraZenecino ili Pfizerovo cijepivo. Imali smo nekakve malo upite oko AstraZeneca zbog svih ovih medijskih zbivanja, zbog eventualno, ne znam, nesigurnosti nekih sugrađana, ali i dalje je stav naših institucija u Republici Hrvatskoj da AstraZeneca se ipak cijepi. Cijepljenje su obavljala tri tima u kojima su bili liječnik obiteljske medicine i medicinske sestre. Svaka ambulanta je dobila cirka 60 doza, pa smo se ipak odlučili da to na jednom mjestu, jedan dan, znači u ovom velikom prostoru obavimo kako bi olakšali i našim građanima i kolegama u ordinacijama da se to, znači, na jednom mjestu obavi. Timovi su imali popis pacijenata koji se trebaju cijepiti. Prvo smo krenuli po dobi, ali i po, znači, pacijentovim dijagnozama, odnosno komorbiditetima smo odlučili koji pacijenti su zapravo kandidati za ove nekakve prve doze i idemo redom. Dakle, pozivamo ih, ko odbije, čeka sljedeći put da ih pozovemo i tako, nekakav imamo svoj raspored. Mi pozivamo pacijente koji su se već prije prijavili u ambulantu na cijepljenje. Dakle, oni su već se, znači, su pristali na cijepljenje. E sad je samo stvar da li oni ne žele se cijepiti sa određenim cjepivom. Građani Kutine cijepljenju su se odazvali u velikom broju. Drugi puta i prvi puta mi je bilo dobro. Sad tu malo čekam, valjda će biti opet dobro. Imam 87 godina i dobro sam to obavila. Zbog čega ste se odlučili cijepiti? E pa kad moja doktorica tako hoće, a ja se neću suprotstavljati. Dobro, sve dobro. Sestra mi je doktor. Primio sam prvu dozu, drugu dozu i dobro osjećam i preporučujem svakome da dođe se cijepiti. Je li to bila vaša odluka ili je doktorica rekla da se morate cijepiti? Pa ne, i ona je rekla da treba, a i moja odluka. Je li bilo kakvih reakcija nakon prvog cijepanja? Nešto sitno, malo samo, onako malo možda, kao malo nesvjestice i to, ništa posebno. Zašto sam se odlučila? Zato da štitim druge. Ja imam 87 godina, a trefi se nekakvi kontakti, nešto, cijepit se mora. Ja razmišljam uvijek o drugima, ne toliko o sebi. Ja vjerujem doktorima, ja vjerujem stručnim ljudima, a nešto neko priča. Inače, procedura cijepljenja je vrlo jednostavna, ističu doktori. Ne smije imati nikakvih alergijskih teških reakcija na nekakve već prije primijenjene intravenske lijekove. Mora imati određene nekakve dijagnoze za sada, odnosno moraju biti određene životne dobi. Dakle, krenuli smo sa starim pacijentima. Mi ih, dakle, pozovemo, kažemo dobili smo cijepivo, dođite se cijepiti, želite, ne želite. Kažemo im kakve su moguće nuspojave, šta se sve može dogoditi i da dođu jednostavno spremni, znači bez temperature, naravno bez nekakve akutne bolesti. Cijepimo ih i to je to, objasnimo. Dakle, da je moguće da dobe poslije toga temperaturu, da ih boli ruka, zimice, tresavice, to su sve nekakve reakcije na cijepivo, ne nuspojave, nego reakcije. Kartončić se dobije tako, znači za svaku pojedinačnu vrstu cijepiva imamo određen kartončić koji ispunjavamo, gdje piše datum cijepljenja, koja je to doza i serija, što je jako važno da možemo pratiti da je netko cijepljen, znači onda uredno sa oba dvije doze i kad su cijepljeni sa drugom dozom dobiju, znači, svoj kartončić opet natrag i to je to. Masovnije cijepljenje u moslavačkom dijelu Sisačko-moslavačke županije organizirano je u Novskoj te Popovači. U Novskoj u Centru za majku i dijete, u Popovači u Domu kulture. Tamo će vam biti po prilici nekih gotovo 400 građana. Da, znači sve ove doze dobivamo jednako po svakom timu obiteljske medicine. Tamo imamo 4 tima u sastavu Doma zdravlja i 2 privatnika, znači ukupno 6 timova, isto će dobiti kao i Kutini. Na cijelom terenu raspodjela cijepiva vam ide na način da svaka ordinacija dobiva jednaki broj cijepiva i iste vrste. Možemo reći kako je prva masovnija akcija cijepljenja građana protiv COVID-19 u Moslavini prošla zadovoljavajuće. Iako je plan pojačati intenzitet cijepljenja kako bi se što prije procijepilo što više ljudi, to će ovisiti o raspoloživim dozama cijepiva, a one o njihovom pristizanju u Hrvatsku od strane proizvođača. Prosinački katastrofalni potres teško je oštetio brojne zdravstvene objekte u Sisačko-moslavačkoj županiji. Najteže je stradala Sisačka opća bolnica. Izmještene su brojne ambulante iz domova zdravlja u Sisku, Petrinji i Glini. Biće potrebne godine kako bi se sanirale posljedice potresa, jer neke će objekte biti potrebno graditi ispočetka.
U Sisačkoj općoj bolnici dr. Ivo Perišić, ujedno i županijskoj bolnici, prosinački katastrofalan potres oštetio je gotovo sve bolničke zgrade. U trenutku potresa u bolnici je na liječenju bilo 200 pacijenata. Oštećene su gotovo sve zgrade, ostala je samo jedna u toj općoj bolnici, zgrada ginekologije, i gdje smo smjestili one pacijente koje smo mogli, sve ostale prebacili smo u druge bolnice. Zdravstveni sustav u tom je trenutku, ističe župan, bio teško pogođen. Nakon toga, dakle, mi smo prešli na krizno upravljanje, dakle, i u samoj bolnici, ali i u svim domovima zdravlja, i moram reći da već nakon tjedan dana naše sve specijalističke ambulante u bolnici su proradile. Naši domovi zdravlja, vrlo brzo smo krenuli u sanaciju tih svih objekata koji su doživjeli manja oštećenja. U domovima zdravlja, tamo gdje nije bilo moguće koristiti objekte, smješteni su kontejneri. I dobar dio, dakle, naših liječnika obiteljske medicine, opće prakse, a i drugih, dakle, specijalnosti i specijalista radi u kontejnerima. Dio doma zdravlja iz Gline premješteno i rade i čak i ovdje u Topuskom, dakle ovdje u domu zdravlja. U svim ostalim, dakle, mjestima gdje nismo mogli smjestiti ljude, liječnike i ono sve što je potrebno, dakle, premješteni su na neka druga mjesta. Naravno da ovaj dom zdravlja u Sisku je najveća zgrada, teško je oštećena, njezina sanacija će vjerojatno i dugo trajati. Premjestili smo određene liječnike na druge lokacije, dakle, i svi oni kojima je potrebna zdravstvena skrb imaju ono što je najosnovnije. Nužno će biti veliki broj zgrada u kojima su djelovale zdravstvene ustanove obnoviti, a neke i ponovno izgraditi, poput Petrinjskog doma zdravlja koji bi trebao biti izgrađen na novoj lokaciji u Gajevoj ulici. Gdje tražimo da se sve službe, dakle, koje ovog trena, odnosno koje su do tada funkcionirale na lokacijama Matije Gupca, zgrada koja nije bila ni primjerena, sada je teško oštećena, i na lokaciji Lopašićeva, dakle, tamo gdje je dom zdravlja smješten. Tu bi bili smješteni, dakle, svi liječnici koji su radili u domu zdravlja, stomatolozi, zatim fizijatrija naše opće bolnice, dakle, i sve ustanove, i naša bolnica, i Zavod za javno zdravstvo, i Zavod za hitnu medicinu bi bili na toj lokaciji. Dakle, to će se raditi u Petrinji. Zgrada doma zdravlja Sisak će se obnavljati. Osobno sam obišao, zgrada je dobila u prvi mah naljepnicu zeleno, što znači da je bila upotrebljiva. Međutim, kasnije, naknadni oni potresi koji su bili, su stvarali paniku. Nitko od ljudi nije htio ući unutra, bez obzira što je zgrada proglašena zelena. Pa je išla druga komisija statičara, pa treća. Na kraju smo mi napravili detaljan uvid, napravili jedan prijedlog, jedan inženjer koji je radio i energetsku obnovu je napravio detaljan elaborat koji govori da će se ta zgrada obnavljati, međutim obnova te zgrade će potrajati. U Sisačkoj bolnici će, kaže župan, zbog završetka radova na središnjem paviljonu sve ići brže. Planiramo izgraditi i novu kuhinju. Najteže je stradala, dakle, kuhinja i stara interna, dakle, zgrade koje su potpuno, možemo reći, uništene, i pitanje da li će se obnavljati. Ali radimo jednu novu strategiju razvoja naše bolnice i u Sisku i u Petrinji. Osobno sam obišao i objekt u Petrinji, dakle, nove bolnice, koji po meni je vrlo brzo moguće staviti nazad u funkciju. Nema konstruktivnih oštećenja, ima određenih oštećenja na pregradnim zidovima i na jednom nosivom zidu, i vrlo brzo će mu i Petrinji moći vratiti službe. Inače, na području Sisačko-moslavačke županije nalaze se tri bolničke ustanove, od kojih najveću ulogu u zbrinjavanju pacijenata ima Sisačka opća bolnica dr. Ivo Perišić, koja na tri lokacije djeluje u 6 zgrada. Potresom je oštećena oko 90% bolnice. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovoj tjednoj emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan u istom terminu, a do tad srdačan pozdrav!